Idemo na start, 4x100, posljedna disciplina. Startala je utrka i sada ćemo vidjeti ovdje kako se mijenja. Drugi trkači strah na polje vrste u tegu živi činjstvo Jan Salaj. Samo za Agram ide Orešković. Kreće Slavonija, tako Slavonija tamo mijenja Štorjanc Bručić. A za Agram ide Krešo, Dominik Krešo i sada kreću posljednje izmjene, kreće Agram, kreće Slavonija, Ultra, Dinamo, Agram ovdje, Slavonija, da vidimo Pedran dostiže Ultru, Agram, Slavonija, Dinamo, Ultra, dakle po dvije.